Poštovani gledalci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja današnje emisije ukratko izdvajamo. U Bihaću je danas zasjedala vlada Unsko-Sansko kantona, razmatralo se stanje sigurnosti na području SK u prošloj godini, kao i još nekoliko prijedloga zakona i mišljenja na određene zakonske akte, te u izmjenama plata za državne službenike i namještenike u institucijama i ustanovama Unsko-Sansko kantona. U nastavku poslušajmo izjave ministara financija u vladi u SK Danka Jakšića i ministra sigurnosti Adnana Habibije. Izmjeni zakona o platama državnih službenika gdje smo mi uveli određene izmjene, radi se o tome da će se buduće osnovica koja će biti usaglašavana sa sindikatima donositi kroz zakon o izvršenju budžeta, gdje smo namještenicima u pravosuđu omogućili naknadu za pripravnost u radu, gdje smo omogućili da će vlada u svojom odlukom nakon usvajanja ovog zakona donijeti odluku o formiranju određenih komisija, stručnih komisija državnoj službi, načinu tih plaćanja tih komisija. Ovaj zakon mi sada upućujemo u skupštinsku proceduru, nakon čega će se održati i javna rasprava tog zakona koji će vjerojatno doživjeti još neke određene izmjene i kao takav u prijedlogu otići ponovo u skupštinsku proceduru. Mi smo već prije ovoga prijedloga uputili dopise svim kantonalnim organima da daju svoje prijedloge, ali vjerujem da će se i u javnoj raspravi isto tako očitovati vezano za određene izmjene. Mi smo danas na ovoj sjednici vlade razmatrali stanje sigurnosti u Unsko-Sanskom kantonu. Ono što mogu reći jeste da sigurnosna situacija jeste povoljna. Nema razloga za bilo kakvu paniku. Policija Unsko-Sanskog kantona drži se pod kontrolom, međutim ono što moram naglasiti da sigurnost nije konstanta. Ona je lako promjenjiva, može se mijenja se iz trenutka u trenutak, tako da trebamo biti oprezni. Posebno što sam danas istakao na vladi Unsko-Sanskog kantona, jeste da mi svi moramo se malo više pozabaviti materijalno-tehničkom opremljenošću naše policije, kako bi policija mogla što efikasnije radi i da razotkriva počinioce i sva krivična djela koja se dešavaju na našem kantonu. Ponavljam, sigurnosna situacija je povoljna i nadam se da će ona tako i ostati. Nijas Hušić, premijer Unsko-Sanskog kantona, i Almir Tutić, ministar za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida u vladi u SK, primili su danas predstavnike Udruženja veterana Krajine 92. i 95. regije Prijedor, koja se zalaže za čuvanje kulture sjećanja i pomoć veteranima Armije Republike BiH, povratnicima na područje Prijedora. Vlada u SK pomaže povratnicima da ostvare osnovna prava po osnovu boračkog i povratničkog statusa, te su premijer Hušić i ministar Tutić potvrdili i u ovom razgovoru da će povratnička populacija u Prijedorskoj regiji i dalje imati podršku u olakšavanju problematike povratničkog života, a ovo udruženje je u aktivnostima kojima je za cilj građenje kulture i sjećanja o dešavanjima u odbrambeno-oslobodilačkom ratu u BiH i čuvanja uspomene na žrtve nevine civile, saopćeno je iz vlade kantona. Sutra će biti održana 30. redovna sjednica Općinskog vijeća Sanski most, za koju je predložen dnevni red od 16 tačaka. Početak sjednice zakazan je za 8 sati. Nakon tematske sjednice koja je održana prije 7 dana, ovo će biti prva redovna sjednica Općinskog vijeća Sanski most u ovoj kalendarskoj godini. I na ovoj sjednici prve dvije tačke dnevnog reda su izvodi zapisnika sa prethodne sjednice i vijećničkih pitanja i inicijativa, a vijećnici će na ovoj sjednici razmatrati i prijedlog odluke o rasporedu sredstava za finansiranje parlamentarnih grupa i pojedinaca u općinskom vijeću u fiskalnoj 2024. Pored toga, u dnevni red uvršten je i prijedlog odluke o usvajanju godišnjeg plana rada općinskog organa uprave za 2024. Prijedlog odluke o usvajanju strateške studije o procjeni utjecaja na okoliš, prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o ustupanju na korištenje poslovnih prostorija.
Na ovoj sjednici predviđeno je da vijećnici razmatraju prijedlog rješenja o imenovanju člana Komisije za žalbe na akte općinskog vijeća te Komisije za pitanje boraca, zatim prijedlog rješenja o razrješenju i imenovanju člana Komisije za socijalna pitanja, kulturu, sport i obrazovanje, kao i prijedlog rješenja o imenovanju člana Komisije za izbor u regulirane organe. Na dnevnom redu naći će se prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti predsjednika i vršioca dužnosti članova Skupštine javnog preduzeća Veterinarska stanica, te prijedlog rješenja o razrješenju članova Skupštine javnog komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija. Vijeće će razmatrati izvještaj u radu sa financijskim pokazateljima javnog preduzeća RTV Sana za 2022. godinu kao informaciju na temu pružanja vodnih usluga u jedinicama lokalne samouprave. Uz poziv za ovu sjednicu nalazi se i napomena da je predlagač podnio zahtjev za dopunu dnevnog reda uvrštavanjem nove tačke, to je program rada i finansijskog plana javne ustanove Centar za socijalni rad za 2024. godinu, kao i zaključak Komisije za izbor i imenovanje da se na ovoj sjednici ne razmatraju tačke 7, 8, 10, 11 i 12, odnosno materijali koji se tiču imenovanja novih članova općinskih komisija i Skupštine javnog preduzeća Veterinarska stanica. Zbog svega toga, konačni dnevni red utvrdit će se sutra na početku sjednice vijeća. Nedaleko od puta koji povezuje Glamoč i Livnu nalazi se zanimljivo mezarje sa starim orientalnim nišanima koji plijene ljepotom i izgledom. Izdvaja se nišan Omer Age Bašića, najveći u Bosni i Hercegovini, visok 4,7 metara, a isto toliko iznosi i obim njegovog turbana. Ne samo da je postavljen prema historijskim podacima prije tačno 226 godina, iako je i to impozantan podatak, nego spada u najveći poznati nišan u Bosni i Hercegovini, a prema tvrdnjama i među najveće na cijelom Balkanu. Nišan iz 1798. godine je visok 4,7 metara, a upravo mu je toliki i opseg turbana. Spomenik je ukrašen buzdovanom i interesantnom orientalnom ornamentikom u kamenorezu. Zanimljiv podatak je i da je nišan sačuvan tokom burnih istorijskih razdoblja dva svjetska rata, te da je preživio i posljednji rat u Bosni i Hercegovini. Nišan na mezaru Omer Age Bašića plijeni pažnju ne samo svojom veličinom, nego i ornamentikom i bogatim ukrasima, te ga je nemoguće ne primijetiti tokom putovanja magistralnom cestom M15 Livno-Glamoč u Haremu Jakir. Ovaj nišan se opisuje i u radovima brojnih istraživača i naučnika iz raznih oblasti i svi ističu njegovu monumentalnost, a kamen koji je korišten za ovaj ogromni i netipični nadgrobni spomenik iz obližnjeg je Majdana. Iz Omera Gebašića, osim grandioznog bašluka, nije ostalo previše toga zapisanog, ali bi se moglo zaključiti da je bio izuzetno imućan, a prema nekim predajama dao je da se nišan izgradi još za njegovog života. Grandiozni spomenik koji je ostao iza Omera Gebašića često obiđu putnici i namjernici koji se vozeći drumom zaustave i fotografišu. Gledajući ovaj ogromni bašluk posebno u snježnu bjelinu koja dodatno ističe njegovu predimenzioniranost, ne možete ne razmišljati o vremenu kad je nastao i čovjeku koji leži ispod njega, o njegovim pogledima na život i ono što dolazi poslije smrti. Kao što smo najavili, zbog velikog broja nagrađenih na održanoj svečanosti izbora najuspješnijih sportista Sanskog mosta za 2023. godinu, njihova imena ćemo u našim emisijama objavljivati po kategorijama. Treba istaći da su priznanja došla u prave ruke jer su nagrađeni sportisti ostvarili odlične rezultate na brojnim takmičenjima širom Bosne i Hercegovine, ali i van njenih granica. Pored atletičarke Amele Trožić, koja je treću godinu zaredom proglašena za sportistu broj 1 u gradu na devet rijeka, Općinski sportski savez je dodijelio nagrade i za najbolje sportiste u seniorskoj, juniorskoj i kadetskoj konkurenciji, a nagrađene su i najbolje ekipe te treneri i sportski radnik.
Kako je rečeno na svečanosti izbora najuspješnijih sportista za proteklu godinu, mlade osobe su svojim trudom, talentom i posvećenošću ostvarile izuzetne sportske rezultate i to ne samo na domaćim zvaničnim takmičenjima i turnirima, nego i međunarodnoj sceni. Mladi pojedinci su ponos i inspiracija svima nama. Sportisti ovog grada su zablistali i penjali se na pobjednička postolja širom Bosne i Hercegovine, ali i na mnogim velikim takmičenjima van granica naše zemlje. Njihovi podvizi nisu samo izvor ponosa za njih same, već i za čitavu zajednicu. Stoga se s pravom može reći da su sportisti najbolji ambasadori Sanskog mosta i oni najbolji zaslužuju da se nagrade. Najuspješniji sportski radnik je Smail Cerić, nogometni klub Radnički Zdena, a najuspješniji trener Ekrem Jakupović, atletski klub Sana. Najuspješnija ženska ekipa u loptačkim sportovima je ženski košarkaški klub Sana. Najuspješnija muška ekipa u loptačkim sportovima je nogometni klub Rudar Kamengrad. Najuspješniji kadet je Imran Muhtari, judo klub Sana. Najuspješnija sportska ekipa u muškoj konkurenciji je judo klub Sana, a u ženskoj konkurenciji ženski košarkaški klub Sana. Najuspješnija juniorka je Hena Maunić, ženski košarkaški klub Sana, a junior Abdel Savanda, judo klub Sana, koji je ujedno i najuspješniji sportista u muškoj konkurenciji, a u ženskoj konkurenciji to je Amela Trožić, atletski klub Sana. Pomenimo, Amela je ujedno ponijela titulu i sveukupnog najuspješnijeg sportiste Sanskog mosta za 2023. godinu. Na kraju recimo da ćemo imena ostalih nagrađenih sportista nastaviti objavljivati u našim narednim informativnim emisijama, a cijeli snimak svečanosti i dodjele nagrada najboljim sportistima Sanskog mosta za 2023. će biti emitovan na programu RTV Sana u naredni petak u emisiji Sportski žurnal, koji je na programu od 20 sati i 15 minuta. Malo nogometni klub Sparta iz Sanskog mosta pobjedom je počeo drugi dio šampionata, a sanski nogometaši su slavili na neugodnom gostovanju u Bihaću. Utakmicama 10. kola proteklog vikenda je nastavljeno prvenstvo prve futsal lige Federacije BiH Grupa Zapad. Malo nogometni klub Sparta i Sanskog mosta je gostovala kod ekipe Bihać 1260, a igrači obje ekipe su se potrudili da pruže odličnu nogometnu konektnu utakmicu. Bilo je dosta efektnih poteza, 8 pogodaka, veliki broj golmanskih intervencija s obje strane. Na kraju su sanski nogometaši na ovom neugodnom gostovanju došli do važne pobjede i slavili rezultatom 3-5. Po 2 gola za Spartu su dali Muhamed Jagurđija i Mirza Kazić, a u listu strilaca se upisao i Sanel Jusović. Pomenimo, utakmica između ova dva kluba igrana na početku sezone u Sanskom mostu završena je pobjedom domaćina istim rezultatom 5-3. Trener Emil Omanović je za RTV Sanu rekao da je zadovoljan pobjedom, čestitao je strelcima, ali i ostalim igračima koji su branili boje kluba za borbenost i prikazanu igru. Sparta je ovom pobjedom ostala na 5. mjestu prvenstvene ljestvice sa 13 osvojenih bodova. Treba istaći da sanski Spartanci nemaju vremena za odmor i slavlje jer već u narednu srijedu igraju novu utakmicu, a u goste dolazi jedna od najboljih ekipa u ligi, Konjodor iz Bužima, koji je na 3. mjestu sa 21 bodom. Utakmica se igra u gradskoj dvorani s početkom 18 sati, a iz sanskog kluba je upućen poziv navijačima i simpatizerima da u što većem broju sa tribina daju itekako potrebnu podršku domaćim igračima kako bi došli do novog uspjeha. Poštovani gledaoci, pred sami kraj emisije saznajmo i nešto o vremenskim prilikama. U Sanskom mostu danas je bilo vedro, vjetar slab istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je -3, a maksimalna dnevna 9 stepeni Celzijusa. Sutra će u Sanskom mostu također biti vedro. Vjetar slab istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosit će -3, a maksimalna dnevna 7 stepeni.
Biometeorološka prognoza će biti slična prethodnoj. Uz dobru koncentraciju, radni elan i radni učinak kod većine ljudi preovladavat će i dobro raspoloženje. Uz nastavak sunčanog vremena i dalje preporučujemo provođenje slobodnog vremena u šetnji ili drugim aktivnostima na otvorenom. Zbog i dalje razmjerno hladnog jutra opet savjetujemo slojevitu odjeću. Pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika sana. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i do gledanja.